Uskrs je najveći kršćanski blagdan koji simbolizira pobjedu života nad smrću, temelj kršćanske vjere, blagdan nade i novih početaka. Vjernici se okupljaju na svetim misama, a nakon toga ovaj blagdan proslavljaju sa svojim najbližima. U krugu obitelja, ono što predstavlja uskrsnuće Isuse, što je glavna stavka, što bi trebala biti glavna stavka svakog kršćana, jedno što slavimo kroz ovaj veliki tjedan i na kraju ovu nedjelju, to samo uskrsnuće. Tradicionalno u krugu obitelji. Što za vas predstavlja? To je najveći kršćanski blagdan. Pa najveći katolički praznik, uskrsnuće Isusovo. Znate šta je? Kako ga vi proslavljate? Pa u krugu obitelji. Predstavlja mi jako nešto veliko. I vjera mi je snaga, Uskrs nas je spasio, umro je za nas. Pa šta će znači? Znači sve. Isus je uskrsnuo i mi ćemo sa njim. U Mostarskoj katedrali Pučku svetu misu predvodio je mjesni biskup Monsignor Petar Palić. U uvodnom obraćanju vjernicima kazao je kako je Uskrs blagdan pobjede dobra nad zlom. Uskrs je blagdan pobjede života nad smrću. Uskrs je blagdan pobjede dobra nad zlom. Uskrs je blagdan pobjede svjetla nad tamom. Ali ne općenito, nego i u nama, u našem srcu. I tada doista možemo reći da se Uskrs događa. Biskup Palić je u svojoj propovjedi istaknuo kako je uskrsnuće uvijek bilo i jeste temelj svega. Jer da toga nije, ni ovaj naš susret ne bi imao smisla. Događaj današnjeg uskrsnog evanđelja počinje u tamnoj noći, još za mraka. Marija Magdalena dolazi do groba. Evanđelist je vrlo zabrinut zbog te tame koja je za njega više nego samo više manje slučajna oznaka vremena. Evanđelist Ivan voli simbolički jezik. Tama noći, to je stanje u svijetu. Tama noći, takva je situacija ljudi, takva je katkada i naša osobna situacija. Naravno, da ima i svjetlih dana u našim životima, ima blistavih radosti, ima blistavih slavlja, ali ima i mračnih trenutaka. I na kraju, kako to inače kažemo, doći će večer, dočekat će nas smrtna noć. No, smrtna noć samo je početak vječnog života, a nadu za to nam daje upravo Kristovo uskrsnuće.